Drage naše umirovljenice i umirovljenici, spremili smo vam jedan poseban webinar koji ćete moći pratiti na YouTube kanalu Djeca Medija. Naime, budući da smo s vama ove godine radili brojne radionice uživo, vidjeli smo da ste u velikoj mjeri izloženi informacijama koje pronalazimo i koje nas okružuju na portalima i na društvenim mrežama. Ali isto tako rekli ste nam u vašim osobnim iskustvima da često susretnete naslove koji imaju elemente mamilica. Inače, u engleskom jeziku to zovemo clickbaitima, a izgledaju poput sljedećih koje ću sada navesti. Nećete vjerovati što se dogodilo kada je napravio ovo, pogledajte kako je reagirao u ovoj neobičnoj situaciji ili možda 5 načina kako postići nešto. Takve naslove zaista možemo susresti svaki dan, ali često ih ne prepoznajemo i ne vrednujemo ih kritički. I upravo je to naš cilj. Kroz poseban webinar koji smo pripremili na YouTube kanalu Djeca Medija u sklopu projekta Smart EU, alati za kritičko vrednovanje društvenih mreža, naučit ćemo vas kako prepoznati mamilice i kako zapravo bolje razumjeti tu skrivenu, a ponekad i zavaravajuću poruku koju možete pronaći upravo u tom dijelu mamilica. Očekujemo vas na našem webinaru, potražite nas na YouTube kanalu Djeca Medija, a ja ću i ovu najavu završiti baš kao jednu klasičnu mamilicu. Nećete vjerovati što ćete saznati kada se pridružite našem webinaru na YouTube kanalu Djeca Medija. Očekujemo vas!